Kulturna povezanost između hrvatskog sjevera i juga oduvijek je bila vidljiva u književnosti, kulturnom i javnom djelovanju. Povijesti često spajale osobe s različitih područja poput sjevera i juga, kako bi oni pokazali kulturno, jezično i gospodarsko bogatstvo Hrvatske. Na slici koja se nalazi u Hrvatskom institutu za povijest, Krsto i Hrvoje Hegedušić oslikali su 30 najznačajnijih umjetnika i književnika iz starije hrvatske povijesti. Uz Ivana Gundulića, Marka Marulića, Pavla Ritera Vitezovića, jedna od najistaknutijih osoba je i hrvatski povjesničar, kanonik i pravnik, rođen u Šenkovcu. Vodimo vas u svijet Baltazara Adama Krčelića. Proučavanje Baltazara Adama Krčelića mogli bismo podijeliti u nekoliko svjetova koji su ga okruživali. Svi ti svjetovi posebno su zanimljivi istraživačima koji su zainteresirani za lik i djelo ove svestrane osobe iz 18. stoljeća. I trebam reći da je to zapravo pristup nove biografije. Znači, ne više samo prikazati život pojedinca u nekoj kronologiji, nego prikazati te svjetove u kojima je pojedinac živio, znači postaviti pitanja kao što ga je formiralo. Postoje različiti svjetovi, postoji svijet obitelji, svijet posla, svijet društva toga vremena i što mi više, znači, u tom pristupu nove biografije govorimo o pojedincu, tim više trebamo govoriti o svijetu u kojem je živio. Matica Hrvatska Zaprešić, 70. godina, zaslugom hrvatskog povjesničara Stjepana Krivošića, započela istraživati život Baltazara Adama Krčelića. Uslijedilo je održavanje izložbi, tribina, okruglih stolova, izdavanje članaka i razglednica u Krčelićevu čast, kao i objavljivanje spomen ploče koju su građani Zaprešića uz građane Zagreba postavili u katedrali 1990. u povodu 275. obljetnice njegova rođenja. Te godine Krčelić dobio ulicu u Zaprešiću. Uz današnju crkvu koja je izgrađena, a tada je nije bilo jer je tek bilo samo trasirano područje ulice Baltazara Adama Krčelića, izvjesili tablu i svečano otkrili ulicu Baltazara Adama Krčelića od crkve do terminala. Krčelić je rođen 5. veljače 1715. u Šenkovcu u obitelji nižeg plemičkog podrijetla. Šenkovec kao rodno mjesto je vrlo, rekao bih, zaslužno za poticanje popularizacije Krčelića, no moramo biti svjesni da se mnoge povijesne istine teško probijaju. Recimo, to da je Krčelić rođen u Šenkovcu, a ne u Brdovcu, još je 1939. objavljeno u vjesniku Državnog arhiva. Međutim, još punih 30, 40, 50 godina poslije toga, enciklopedije, priručnici i svi oni koji prepisuju jedni od drugih objavljivali su pogrešno da je mjesto rođenja Brdovec. Što to znači? U povijesnom smislu to znači sljedeće. Kad se on upisivao u škole i koristio osobnim podacima, navodio da je njegovo mjesto Brdovec. No, ovdje Brdovec ne znači mjesto rođenja, nego župu rođenja. Dakle, župa je Brdovec. Otac Nikola i majka Judita, rođena Darić, imali su 11 djece, među kojima je Baltazar bio najstariji. Obitelj je ulagala u svoju djecu, pa su sinovi bili časnici, pravnici ili svećenici, dok su sve kćeri znale čitati i pisati. I u to doba Krčelićeva obitelj zapravo predstavlja kao neki treći sloj. Znači, to nije građanski sloj, oni imaju plemičku titulu. Međutim, oni su bili svjesni, otac i majka, da uz pomoć pismenosti, opismenjavanja svoje djece, obrazovanjem svoje djece, da će ta djeca postići karijeru. I tako je bilo. Krčelić pohađa Isusovačku gimnaziju Sjemenište u Zagrebu, a kao iznimno talentiran učenik pohađa studij u Beču i Bolonji. Humanističko obrazovanje i odlično poznavanje latinskog jezika pridonose da Krčelić stječe niz funkcija u svoje 63 godine života.
Baltazar Adam Krčilić je bio jedna od najsvestranijih ličnosti toga doba. Možemo reći šta je on sve bio. Znači, bio je svećenik Zagrebačke biskupije, poslije je postao kanonik, bio je doktor obaju prava, bio je znanstvenik, povjesničar, bio je prisjednik sudbenog stola, bio je pristaša reformi, evo, bio je prijatelj mnogih. I upravo iz tih svojih poznanstava zapravo on ima jedan kapital koji onda mu omogućava da slika zapravo vrijeme Hrvatske za njegovog života. Krčelićeva najpoznatija djela pisana su na latinskom jeziku. Povijest Zagrebačke stolne crkve, prethodne bilješke o kraljevinama Dalmaciji, Hrvatskoj i Slavoniji, te Anue sive historija. Djelo koje obuhvaća događaje od 1748. do 1767. godine. Prosvjetiteljstvo, za razliku od humanizma, okrenuto prema budućnosti. A da možemo shvatiti da možemo planirati budućnost, moramo vrlo dobro opisati sadašnjost. I zato on zapravo, evo, baš iz tog jednog prosvjetiteljske motivacije, on kreće pisati Anue da potomstvu budu dostupni podaci iz vremena kada je on živio. Glavni likovi njegovog dijela su osobe iz javnog života koje je susretao, s kojima je razgovarao kao ispovjednik ili sudac, a među tim osobama bile su i žene. Riječ je o hrvatskim plemkinjama koje su ponašale modu i kulturu iz Beča i Pariza. I evo, Krčelić sve to vidi i naravno da on stvara svoja gledišta koja iznosi u Anuama, pa tako. Evo, on vidi stvari koje odobrava i koje ne odobrava, pa tako između ostalo kaže da, evo, u to doba kada je kult žene bio na vrhuncu, možemo reći, polovinom 18. stoljeća, da je jedna prelijepa grofica, Terezija Ilishazi, koja je bila mlada žena tadašnjeg podbana, da je donijela raskoš i razvrat u Zagreb. Znači, ono što on ne odobrava kod žena je Ta jedan nemar prema kući, jer ono, za njega je prava žena ona koja je dobro odgojena, prvenstveno koja je dobro odgojena, znači koju su roditelji odgajali ili u očinskom domu uz nekog učitelja ili su je dali nekoj plemkinji na odgoj ili je bila odgojena kod Klarisa ili Uršulinki, znači žena koja zapravo je nekako bila dobra buduća supruga. Dovršivši svoje djelo, Krčelić ga je zamotao u debele korice s porukom da se djelo ne otpečačuje za vrijeme njegova života. Kad je povjerenstvo otvorilo Anue, nastupila je opća sablazan. Ljudi su znali da on piše svašta, ali jednostavno za ono doba to su bile pre eksplicitni opisi događaja. Tako da je povjerenik koje zapravo prvo mu je palo na pamet da se spale Anue, ali ipak s obzirom da je u povjerenstvu bio Nikola Škrlec koji je bio učenik od Baltazara Adama Krčelića, došli su do zaključka da je bolje da se s crnom tintom prebrišu ta sablažnjiva mjesta i tako su Anue, evo, bile sačuvane i do današnjih dana. Krčelića se najviše optuživalo da je bio častohlepan, da je bio vrlo ambiciozan, da je bio prodana duša i to su, nažalost, takve ocjene su u 19. stoljeću izgovarali najpoznatiji povjesničari. Znači, od njegovog prvog povjesničara, Matije Mesića, koji je napravio prvi ozbiljni osvrt na Anue. Znači, Matija Mesić je bio prvi profesor povijesti na Zagrebačkom sveučilištu koje je osnovano 1874. I onda svi njegovi đaci, znači Tadijas Mičeklas, onda Tadijas Mičeklas te imao za đaka učenika Ferdu Šišića, svi ponavljaju iste stvari o Krčeliću, vrlo negativne stvari koje temelje na podacima iz Anua. Unatoč negativnim predodžbama koji su se prenosile iz generacije u generaciju, Krčelić je bio ambiciozna osoba u skladu s vremenom u kojem je živjela. Krčelić se prije svoje smrti suočio s gihtom, teškom bolesti koja mu otežavala kretanje i znanstveni rad. Neposredno prije svoje smrti ostavio oko 757 svezaka knjiga i 50 rukopisnih naslova. Smatrao je da knjige moraju biti javno sredstvo i dostupne svima. Moramo biti ponosni mi u Zaprešiću, mislim u široj okolici, da iz naše sredine potekao sin, kako se to u povijesnom smislu kaže, koji je
za svoga života oko 1775. pokušao pokrenuti osnivanje javne knjižnice u Zagrebu kakove nije bilo. Njegove zasluge danas se pripisuju postavljanju temelja osnivanja nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu. Do tada nije postojala ni jedna javna knjižnica koja bi omogućavala posuđivanje ili korištenje knjiga korisnicima iz javnog života, a fondom Kaptolske knjižnice služili su se svećenici. Krčelić opravdano spada među najveće velikane hrvatske povijesti koji su rođeni u ovom kraju, ali nažalost stjecajem ovih okolnosti i još smo u situaciji da i 300 godina poslije njegova rođenja nismo posložili sve poznate i sve zaslužne pojedinosti iz njegova života, pa je mnogo toga i danas još neistraženo, a ono što je istraženo nije dovoljno poznato. Mnoge spoznaje mogu se unaprijediti čitanjem, istraživanjem i korištenjem relevantne literature, baš kako je to Krčelić činio u svoje vrijeme. Poznate, odnosno nepoznate činjenice bude nadu da će se mladi istraživači pokušati baviti Baltazarom Adamom Krčelićem, koji je svojim životom i dijelom ostavio neizbrisivi trag u hrvatskoj povijesti. Thank you.